Šahinbaš je nedvojbeno izuzetna pjevačka ličnost među prenosiocima usmene tradicije. Njegovom zaslugom sačuvan je od zaborava velik broj izvornih narodnih pjesama, pretežno gradskog porijekla. O vrijednosti, bogatstvu i raznolikosti njegova repertoara svjedoči činjenica da je akademik muzikolog Miodrag Vasiljević od njega zabilježio i zajedno sa notnim zapisima za štampu priredio zbirku od 300 pjesama, koja je dvojezično objavljena u Moskvi 1967. godine pod naslovom Jugoslovenske narodne pesme iz Sandžaka po pevanju Hamdije Šahinbašća iz Pljevalja. Tri su seke govorile šta bi koja najvoljela. Tri su seke govorile šta bi koja najvoljela. Gledat ću koga hoću, mamiću koga ne... Šahinbašć je zapravo jedan od rijetkih istinskih pjesnika i pjevača sevdalinke i općenito gradske tradicionalne pjesme koja je stvarana i prenošena u gradovima i kasabama na prostoru nekadašnjeg bosanskog pašaluka. Šahinbašćevo pjevanje odlikuje profinjenost i melodijska razuđenost koja je inače svojstvena sevdalinci. U napjevima njegovih pjesama sačuvane su crte koje bi se mogle označiti kao starobosanske, ali je istovremeno vidljiva i melizmatička bujnost melodije kao trag orijentalnih utjecaja. Zahvaljujući profesoru Vasiljeviću, danas imamo vašu zbirku pjesama. Kako je došlo do susreta sa profesorom Vasiljevićem? Profesor Vasiljević došao iz Beograda kao član Akademije nauka, došao je službeno na teren da skuplja sandžačke i crnogorske pjesme. Kome se je god obratio u Pljevljima da pribeleži koju pjesmu, svaga je upućivao na mene kao najbolje poznavaoca pjesama. I našli smo se jednoga dana, on me zamolio da mu koju pjesmu otpijam, ja rekao, profesore, to nije mala stvar, ja znam 300 pjesama, kad i gdje da vam to ja otpijam, ja rekao, pojma nema, ja sam u službi na radnom mjestu. Onda se on zaprepastio da može narodni pjevač znati toliko narodnih izvornih pjesama, pa me je upitao, pa šta ćemo Hamdija? Ja sam rekao, najbolje idite vi u Beograd, ja kad budem koristio godišnji odmor ili kad dođem na kontrolu očiju u Beograd, ja ću se vama sraciti i obavit ćemo posao, tako i ostalo. Ja sam njemu jedne godine, 1951. otišao u kancelariju, uzeli smo magnetofon, otišli u njegov stan, i za 3 dana ja sam njemu otpjevao 300 pjesama od svake pjesme po jednu strofu. On je to kasnije dešifrovao, sredio i čekao je ko će knjigu da izda tako sređenu. I sa notama i sa tekstovima. Sjalo bi, sjalo, jarko su naš se. Ali za malo
čudo gleda. Ibrahim bega, vode svezana, Stambol u gradu, da ga obnese. Pjesme širom pjevale, tako da mogu reći da su me te pjesme pratile od same Korijevke. Kasnije, kad sam već prohodao kao dijete, bio je slučaj sa mnom taj da su me boljele oči i majka me je često puta sa sobom vodila u komšiluk kod svojih drugarica da posjede, dolazile su i one njoj. I ja vezanih očiju slušao sam kako žene pjevaju i tako reći to se kod mene snimalo kao na magnetofonsku traku. Kasnije sam kao prosvjetni radnik ocijenio da je to skup, lijep materijal i počeo sam sređivati svoje sjećanje i nabralo se oko 300 pjesama. Ja sam te pjesme svoje vremeno pjevao po đačkim družinama, kasnije kao student na studentskim prijedbama, tako da sam bio cijenjen i ocijenjen, tako reći, od svojih kolega kao najbolji među njima. Majka kara, šećer saliha, ah, šta sam
Najbolje poznavala se tih starih pjesama bila je moja majka, a isto tako i otac. Imao sam četvoricu braće starijih od mene, svi su oni te pjesme pjevali i ja sam imao tako reći od koga da ih naučim. Stare žene u komšiluku isto su znale dobar broj pjesama i ja sam to od njih učio kao tako reći od svojih učitelja. Evo jednog događaja kojeg je narodni pjesnik opjevao i to baš u ovim mojim starim pjesmama. Riječ je o šeherće hajnoj čupri kod vječnice u Sarajevu. Ono je običaj kad se dovršava kuća ili most da obično budu na krovu, na onim rogovima što kažu kuće, mahrame, košulje, čarape, vezovi razni kao kruna do dovršavanja objekta. Na šeherće hajnoj čupri bila je stavljena između ostalog i ozlata jabuka. I neko je tu jabuku ukrao, potvorili muja čelebiju da je on tu jabuku uzeo. Međutim, on se pravda i kaže, brani se, da nije on ukrao od zlata jabuku, radije bi ukrao čihajinu zlatu, lijepu djevojku toga vremena, jako priznat u šeher Sarajevu. Ali eto da čujete malo melodije, evo zadnjeg stiha od te pjesme. Nisam ukro od zlata jabuku, volio bi Pitam čija je.
mlado momče, pjesmama budilo je, budilo je, mlado momče, pjesmama. Češće je slučaj kada je riječ o reprezentativnim prenosiocima tradicionalne pjesme, Šahin Pašić je pripadnik porodice koja je u svojoj okolini bila poznata po pjesmi. U Šahin Pašićevom repertuaru pjesme sa bosanskom tematikom smjenjuju se sa pjesmama koje pjevaju o pljevljima ili onim koje su pjevane u njegovom rodnom gradu. Da vam ispričam, pa ako valjane i snimaj. Neka je svečanost bila u baru, to je 1957. I radio Tito Grad išao je sa svojim narodnim pjevačima na tu priredbu, to je priredbu. Ti si tamo pjevao tri godine. U toj grupi, jes, ja sam bio kao narodni pjevač. Došli smo, publika je jako pristojna, tišina u sali. Kad dolazi pjevač mikrofonu, publika aplauzira. Kad završi, još jači aplauz. Ja sam došao kao najzadnji u toj ekipi. Kad sam nastupio, aplauz koji ostalima. Kad sam dovršio pjesmu, ama niko ni da se našali. Ama je zamrlo, ko da nikoga u sali nema. Ja pitam harmonikaša, rekao, šta jesam li ja ovo izbogaljio? Kaže, nisi Boga mi, nego si, kaže, bacio i svojom pjesmom u deliriju. Ne mogu da se snađu da ti zapljeskaju. Rekao, dobro, to će meni biti utjeha, Boga mi se, ja bojim da nije kiks. Kaže, života mi nije. I vratili se mi u Tito Grad, do tri mjeseca slegle se veliki broj brigada u Tito Grad na gradnju puteva i šta ja. Nazvi. Radio Tito Grad hoće da ih dočeka svojim narodnim pjevačima i ja osluškujem, hoću li ja doći u tu ekipu. Ako dođem, znači nije bio kiks u baru. Ako ne dođem u obzir, kiks je.
Prva kombinacija je bila bez mene, ali redakcija za narodnu muziku sutradan ipak je uzela mene u tu grupu. Sad ću ja vama pokazati ko je Handija Šajpaš. Sad vama će omladine kazati. I ja izaberem onu pjesmu koja omladine odgovara. A što ti je mila kćeri, Jele Kraskopčan, s kime si se zavadila, ubio te dan. Evo jedne pjesme u kojoj se vidi velika diplomatija možda tadašnje nepismene djevojke. Ona svome momku koji je bio mušterija nije rekla grubo, niti ga odbila kao djevojka, ali mu je tako diplomatski dokazala da je on kod nje, tako reći, kako bi mi danas rekli, izvisio. Prvi put mu rekla da dođe pod prozor, pa on došla, a ona ne došla, pa drugi put mu zakazuje randes u bašči, on sirama opet došao, a ona ne došla. Treći put mu zakazuje na česmi, na ulici, i opet naravno ona ne došla, onda je on shvatio da ga je ona, tako reći, ostavila. Bez ikakvih grubosti, bez ikakve psovke u današnjem smislu, takva jedna lijepa pjesma koja je se na diplomatski način riješila stvar. Druga se drugu, druga se drugu žali na djevojku. Pjesme koje pjeva Hamdija Šahin Pašić dio su vremena koje je daleko iza nas. One su sastavni dio života koji se posve razlikuje od onog današnjeg. Da, skoro svaka kuća imala je po jednu veliku sobu u kojoj su se održavala sjela. Sjela su mogla biti muška isključivo, ženska, a mogla su biti mješovita, sastavljena od rodbine. I tu su se pjesme pjevale, tu su se priče pričale, tu su se igre zametale, bile miš hodine leži, pa onda ture, pa igralo se filđana, pa je tako pekli se ćetenije, halve. I tako da je to ispunjeno bilo jednim lijepim programom, tako reći, to su bili mali domovi kulture onoga vremena. Jer od 1900. godine do pred rat, nije bilo, tako reći, korda, nije bilo kina, nije bilo ovako pozorišta i kulturni život se odvijao baš po ovim cijelima. Same pjesme i priče, to su neobično sadržajne. Današnje, recimo, pjesme koje se pjevaju, to su obična ljubavna prenemaganja. Međutim, onoga vremena opjevan je svaki značajniji moment koji se desi u tom društvu. Alkoholičar, pa onda djevojka koja je pobjegla momku, pa razni slučajevi, sve je to opjevano na lirski način. I tako da su te pjesme mala istorija onoga vremena i slika onoga vremena. Tu se vidi u tim pjesmama kako je djevojka obučena, kako je momak obučen, šta je propratno bilo, recimo, momak sa aktom ide djevojci pod prozor, nosi sokola na ruci, djevojka izlazi sa šamijom na glavi, u dimijama, i tako džečrma, ona nekadašnja nošnja, sve se to vidi iz tih pjesama. To je, tako reći, ujedno i mali muzej starine jedne drevne. Tako da je to jedno obilje kojem bi se trebalo posebno osvrnuti kad je riječ o ovoj zbirci. Ovako letimični nastupi i ograničeni razgovori ne pružaju puno o ovim pjesmama i o onome vremenu. Razvijen pripjev koji je bogato variran posebna je odlika ove pjesme. Izvjesno je da spontan život narodne pjesme danas više nije moguć zbog posve drugačijeg života od onog u kojem je stvarana i prenošena tradicionalna pjesma u ranijim vremenima.
Ona danas spontano traje jedino u rijetkim izdancima, pa je utoliko značajnija pjevačka pojava Hamdije Šajnbašća. Tvorevina brojnih generacija i bezbrojnih pojedinaca, pjesma koju ovaj pjevač brižno čuva i njeguje, jedan je od oblika usmene tradicije koja čini dio kulturnih tekovina na ovim prostorima. Upoznavanjem sa pjevačkim umijećem Hamdije Šajnbašća pruža se prilika da se jedan od tokova izvorne pjesme sačuva i prenese budućim naraštajima kao dio istinski vrijedne muzičke narodne baštine. Jeste dragi vala.